jedno malo duže pitanje u svakom slučaju žena kaže porodila je se dijete u početku je kaže hudilo plakalo je i tako dalje. Tada je sve krva, kaže, predložila da se ode kod neke komšince da su nese neki veliki tespih i da se onda dijete protura kroz taj tespih, kao to će utjecati na dijete. Pa na kraju ta žena koja postavlja pitanje, kaže, nakon određenog perioda iznijela iskuće, bacila je taj tespih i odjednom je osjetila, kaže, kada sam danas iznijela tespih iz kuće, javila mi se želja za učenjem novih sura i javila mi se želja za klanjanjem namaza. Svakako da je neispravan postupak dijete ako plaći i dijete, ako, ako je, hajde kažemo, ne ponaša se prirodno, treba čovjek da ga liječi medicinski, može mu učiti on rukju, može učiti dove kao zaštita od uroka. Allah poslanik nas je podučio putem svojih unuka da im je učio onu poznatu dovu u idhuku ma bi kelimati lahi tame min kulli šeitanin wahame wa min kulli či boži poslanik nas je podučio da djeci proučimo tu dovu da učimo iznad njih sure zaštitnice kultule odabira bilfela bi nas znači pa već djeca i kad odrastu da, da im damo naučenu vodu da uči zikrove pred spavanje kada ustanu i tako dalje sve su to načini pa ako ima potrebe i da im se uči rukja sve to ispravno znači dijete ako ima određeno neispravno ponašanje ili čudno ponašanje onda se to rješava na ispravan način. A probacivati dijete kroz neke te spihe, to je vezivanje, znači, odnosno traženje lijeka u nečemu što u islamu nije lijek. Te spihe nije lijek, te je od drveta, od plastike, nema nikakve, znači, nema nikakve mogućnosti da na takav način rješavamo svoje probleme, tako da insan treba da pazi u svome životu kako živi, kako se ponaša, pogotovo kad su u pitanju te neke s vanredne situacije gdje čovjeku dolazi do izraža. Kada je djete bolesno, tada bi čovjek možda i po, e, potegnuo i posegnuo za nekim stvarima koje su iškakljive samo da riješi svoj problem. Ne, tada i treba čovjek da pazi na svoje postupke ako je problem dijete bolesno i šta znam plači tek tada dolazi do izražaja da je to nama ispit, da li ćemo posegnuti za nečim što je neispravno ispravno. Tako da e, probacivati dijete kroz te vjerujući da će mu to pomoći, je neispravno, apsolutno nema nikakvog utemeljenja u islamu dijete. Ili se liječi medicinski, ili se liječi rukom, ili se liječi zaštitom učinjem dova koji Boži poslanik Ali se letu se nam preporučio.